Rusija, Moskva, Donski manastir. Drevne kule i zidovi od opeke. Kula se počela popravljati. Da biste zaštitili toranj od urušavanja, morate ojačati njegovu bazu. Zidovi su ranije bili obojeni u crveno i bijelo. Građevinci su uklonili sloj zemlje dubok oko 1,5 m. Možemo vidjeti što je bilo ispod zemlje. U zidu je luk. Ovo je drevna razina zemljine površine. To se događalo u prošlosti. A ovo je trenutna razina tla u samostanu. Možete jasno vidjeti gdje je razina tla. Ovaj je luk bio prekriven zemljom. Samo je naslikani dio stršio iznad zemlje. Sve ostalo je bilo pod zemljom. Idemo dalje i pogledajmo toranj. Ulaz u toranj nalazi se ispod današnje razine tla. Vidi se iz kuta nagiba dasaka. Vrata nisu iskopana do normalne visine. Donji rub prozorskih otvora također je ispod razine terena. To je razina na kojoj danas raste trava. Ovaj dio je bio prekriven zemljom. Stara fotografija ovog mjesta snimljena sredinom 20. stoljeća. Ovaj određeni prozor je ovdje. Morali smo kopati do drevne razine tla. Pogled iz unutrašnjosti tornja. Restauratori su bili previše lijeni da iskopaju do prave antičke razine poda. Sada dolazi zabavni dio. Spustio sam se do razine drevne površine. Pogledajmo dio tla. Ovo je pijesak i glina. Slojevi se malo razlikuju u boji. Ali definitivno je pijesak. Kulturni sloj tla trebao bi biti mekan i crn. Ali vidimo pijesak i glinu. U presjeku tla nalaze se crni slojevi, što se može nazvati kulturnim slojem. Ali ti su slojevi tanki. Prošarani su debelim slojevima pijeska i gline. Nailaze razbijene cigle. Drevni samostan u središtu Moskve prekriven je debelim slojem pijeska i gline.